se u 19. stoljeću potvrđuje kao središte kazališnog života u Hrvata. Unutar urbane jezgre Staroga Gradeca javlja se nekoliko scenskih lokaliteta. Ovdje je već od početka 17. stoljeća djelovalo školsko kazalište u Isusovačkoj gimnaziji, i to na latinskom i hrvatskom jeziku. U plemićkom konviktu izvode đaci o pokladama kajkavske adaptacije njemačkih pisaca, ali i Matijaša Grabancijaša Dijaka, jedino djelo Tita Brezovačkoga prikazano za autorova života. Prva javna kazališna dvorana za svjetovne predstave uređena je u blagovaonici nekadašnjeg samostana Klarisa. No u njoj nastupaju samo njemački glumci koji u Zagreb dolaze već od 1780. Kazališne priredbe održavaju se povremeno i u feudalnim rezidencijama, pa tako i u palači Oršić-Rauh. Sva obilježja javnog kazališta dobiva palača grofa Amadea. Teatar je imao prostrano gledalište, no malu trokutastu pozornicu. Na njoj se između 1797. i 1834. izvode njemačke drame i opere. U osvit preporoda 1833. održano je i nekoliko mješovitih njemačko-hrvatskih predstava. Proboj narodne riječi na scenu nije u potpunosti ostvaren niti u prvom izgrađenom kazalištu u Zagrebu. Trgovac Kristofor Stanković podigao ga je 1834. novcem dobivenim na lutriji. Prva predstava u njemu i opet je njemačka, a stranci će na pozornici Varoškoga teatra nastupati još dugo. S djelima svjetske klasike, ali i banalnim repertoarom. Susrećemo i velika imena bečkoga Burgtheatra, ali i obične artiste, pa i opsjenare. Među mnogim akcijama Hrvatskog narodnog preporoda značajno je nastojanje oko osnivanja stalnog nacionalnog kazališta. Na čestim sastancima u svojoj dvorani, vođe ilirskog pokreta na čelu s Ljudevitom Gajem stvaraju načela o utemeljenju profesionalnog glumišta, a u svojim glasilima obrazlažu njegovu potrebu. Ilirci nastoje u njemačke predstave ubaciti patriotske budnice. Dramatičar i kazališni vođa preporoda Dimitrija Demeter jedan je od pobornika za angažman novosadskog letećeg diletantskog pozorišta u Zagrebu. Sklopljen je ugovor između ove družine te ilirske čitaonice, a novosadžani nastupaju u Zagrebu pod imenom Domorodno teatralno društvo. 10. lipnja 1840. izvode Kukuljevićevu junačku igru Juran i Sofija. A prije predstave je glumac Jovan Kapdemort govorio zanosni prolog Ivana Mažuranića objavljen u Danici Ilirskoj. Blagajnički izvještaj Stankovićeva teatra bilježi da je s prve profesionalne predstave u nas ubrano 69 forinti. Igraju se hrvatske, srpske te klasične drame, a osim u Zagrebu družina nastupa u Sisku i Karlovcu. Prije odlaska družine u Beograd, vođe preporoda izdaju glumcu Tomi Isakoviću diplomu, gdje se potvrđuje kako je osobito u struci junačkih zadaćah općenitu zadovoljnost stekao. U jeku ponovne njemačke prevlasti u teatru nastoje preporoditelji potvrditi glazbenu nadarenost domaćeg skladatelja Vatroslava Lisinskoga i na pozornici. Alberto Štriga potiče mladog skladatelja da prihvati libreto Janka Cara Uzajamna vruća ljubav, koji će kasnije preraditi Dimitrija Demeter i operi dati naslov Ljubav i zloba. Podizanje zastora s Karasovom slikom u prepunom gledalištu označilo je u ožujku 1846. rođendan hrvatske opere. Pjevali su istaknuti amateri, među kojima i grofica Sidonia Rubido. Thank you.
Kosinski će otići na studij u Prag. Ali nakon povratka u domovinu ne nailazi na razumijevanje i, kao što izjavljuje, za olakšanje žalosnog svog položaja mora založiti čak i partituru svoje opere za 100 forinti. Umire mlad, ne dočekavši izvedbu svoje opere Porin. Ovo će djelo na pozornicu iznijeti tek reformator hrvatskoga glumišta Stjepan Miletić 1897. Pokretač svih kazališnih akcija, Dimitrija Demeter, nije do duše uspio 50. godina izvesti svoju Teutu, jer mu je nedostajalo kvalificiranih glumaca, ali organizira brojne amaterske predstave. Kad je kazališna zgrada skupljanjem novčanih priloga gotovo svih slojeva stanovništva prešla u zemaljske ruke, apsolutizam i drakonski kazališni red ministra Baha dalje krše gotovo sve težnje za uspostavom kontinuiranog nacionalnog kazališta. Djelovanjem Josipa Freudenreicha 1857. a posebice pojavom njegovih pučkih igrokaza Graničari i Crna kraljica počinje ponovno oživljavanje hrvatskoga kazališta. Godine 1860. prekida se konačno strana dominacija. Njemci su demonstracijama protjerani iz kazališta, a glumac Vilim Lesić je objavio da će se na ovoj pozornici od sutra igrati samo hrvatski. Oblikuje se stalni glumački ansambl u kojem je Freudenreich istodobno glumac i redatelj, dramatičar i pedagog, a Maca Peris jedna od najznačajnijih glumica. Mladi August Šenoa javlja se svojim kritikama čije je geslo zahtijevalo raskid s njemačkim, a priklanjanje slavenskim i francuskim utjecajima. Nakon izvedbe Ljubice, svoje će zasade kušati ostvariti na Demetrovu mjestu, kamo je došao 1868. Dramatizacije rado čitanih Šenoinih proznih dijela ugledale su pozornicu tek kasnije. Nacionalno usmjerenje repertoara jedan je od temeljnih Šenoinih zahtjeva, a ilirske maštarije o stalnoj hrvatskoj operi ostvaruju se dolaskom Ivana Zajca. Kao kompozitor i dirigent počinje u Zagrebu svojim Mislavom 1870. godine. Za prvu opernu sezonu piše Nikolu Šubića Zrinskog, a izvodi i najpoznatija djela svjetske klasike. U Zajčevom ansamblu nalaze se Marija Prikril, Marija Freudenreich, Matilda Lesić, te Carlo Raverta, Josip Noli i Fernando Tercuzzi. Počinju i pjevači koji će slavu doseći na stranim pozornicama. Naš bariton Josip Kašman pjeva 1883. na otvorenju njujorške Metropolitan opere. U svijetu postaju čuvene Ema Vizjak te Irma Trputec, a pojavila se i Milka Trnina. Nastupivši još u Zajčevoj eri, napustila je Zagreb i ubrzo postala jednom od najslavnijih pjevačica svojega doba. Svjetska je priznanja stekla kao Toska i Fidelio, dok je u interpretacijama Wagnerovih junakinja smatraju nenadmašnom. München, Bayreuth, London i New York dive se njenom glasu. Uvijek vezana uz zavičaj, ona je pod kraj stoljeća gostovala u Zagrebu, a oduševljena publika ispregla je konje iz njene kočije i u triumfu je odvezla iz kazališta. Prave vrijednosti dobiva dramski ansambl intenzivnim djelovanjem velikog trolista. Adam Mandrović postao je cijenjenim glumcem na čitavom slavenskom jugu, a iznimna ličnost Marije Ružičke-Stroci potvrđuje se u širokom interpretativnom rasponu. Ona je duboko istinitim naglascima obilježavala svoje brojne kreacije, a epitet hrvatske Sare Bernar nije joj dodijeljen tek dekorativno. Među glumcima je najveći Andrija Fijan, kao Manfred,
Einstein, Romeo i prvi naš Hamlet. Glumac plemenito uznositih nagnuća istakao se i kao redatelj niza značajnih predstava. Ansambl se koncem stoljeća popunjava i drugim značajnim imenima, među kojima ćemo zabilježiti i slovenske te srpske glumce. Počinju se adekvatnije pripremati i likovni okviri predstava. Premda struka kostimografa još ne postoji, u skicama koje crtaju garderobijeri prevladava težnja prema efektnom historicizmu upotrebom raznovrsnih tkanina i aplikacija. Scena je dakako još uvijek barokno-iluzionistička, što se primjećuje iz nacrta Marka Antoninija, kao i rješenja Emanuela Trnke za Demetrovu Teutu. U starom će kazalištu 1894. električna rasvjeta zamijeniti plinsku, a živa slika Kralj Andrija II. U Spjetu jedini je prizor fotografiran na njegovoj pozornici. U siječnju 1894. mladi kritičar i dramatičar Stjepan Miletić postaje intendantom Narodnog zemaljskog kazališta. U Donjem gradu ubrzo se počelo graditi novo kazalište, dovršeno za svega 16 mjeseci prema planovima bečkih arhitekata Helmera i Fellnera. Ono je otvoreno 14. listopada 1895. reprezentativnim programom. Tom je svečanošću označen početak modernog razdoblja u našem scenskom razvoju. Usprkos Miletićevim nastojanjima, povijesni teatarski ambijent na Gornjem gradu, nažalost, nije sačuvan. A zgradi ni do danas nije vraćena njezina prvobitna namjena.